Siječanj često nazivamo najdepresivnijim mjesecom u godini. Mnogi se pitaju zašto je to zapravo tako. Možda zbog silne raskoši, sjaja i kiča prosinca koji tako naglo nestane. A možda imamo i prevelika očekivanja od nove godine koja dolazi. Što ako u novoj godini, baš u mjesecu siječnju, saznate da bolujete od maligne bolesti? Borit ćete se kao da se radi o bilo kojem mjesecu u godini. I bit ćete hrabre lavice i nećete odustati. Jer loš početak godine ne znači i loš kraj. Vi to možete.